Poštovani gledatelji, dobro večer, dobrodošli u predizborni presing. Večeras o gospodarstvu raspravljaju još uvijek aktualni ministar zaštite okoliša i energetike iz HDZ-a Tomislav Ćorić. Dobrodošli. Dobro večer vama i gledateljicama, gledateljima N1. I saborski zastupnik SDP-a Saša Đujić. Dobrodošli. Dobro večer vama i gledateljima. Puno je tema. Evo, danas je HDZ objavio vaš program. Neki su već komentirali da nema previše razlika u odnosu na program Restarta. Kako to komentirate? Pa ja bih rekao da postoje neke suštinske razlike. Naravno da svaka politička opcija sa najboljim mogućim programom izlazi pred hrvatske glasače. Ono što je temelj našeg programa je naš rad u posljednje 4 godine, koji s jedne strane neki kude, s druge strane ono što mi ostavljamo Hrvatskoj nakon 4 godine mandata je 110.000 više radnih mjesta, prosječna plaća koja je negdje oko 1.100 kuna veća nego što je bila 2016. godine, minimalna plaća veća za 750 kuna, gospodarstvo koje je na zdravim osnovama raslo do ove COVID krize, 3 suficita proračuna, rast kreditnog rejtinga, dakle sve ono što smo u programu stavili, odnosno sve ono što smo si u programu zadali za učiniti u naredne 4 godine, zapravo je, ja bih rekao, ima platformu u onome što smo učinili u protekle 4. S tim da nije sve učinjeno što ste obećali u protekle 4. Vidite li vi sličnosti? O tome ćemo večeras. Vidite li vi sličnosti u ovim programima? Vidim dosta sličnosti. Dakle, mi smo svoj program predstavili hrvatskim građanima prije 10 dana, dakle, onaj suženi dio, i onda svakih par dana predstavljamo po sektorima. Dakle, iz ovog što smo danas vidjeli, kraćeg dijela ovog jučer, dakle ovaj veći dio je valjda objavljen danas, puno je tu naših ideja, u biti stvari koje smo mi predstavili prije HDZ-a, ali ono ko da smo na nekakvoj aukciji, pa ono, mi ćemo dignuti minimalnu plaću na 4.000, onda oni kažu 4.250 i tako, ali to je malo neodgovorno i tako se u biti ne vodi politika. A ovo što kaže gospodin Ćorić, upravo danas trebamo raspraviti ovo, jer nije njihov mandat, oni ga vide drugim očima, dakle ove garancije o kojima pričaju. Ali mnogi su analitičari rekli da i vaš program i Restart koalicije HDZ-a prije svega djeluju kao lista lijepih želja. Pa ja se nadam da ćemo upravo zbog toga večeras raspravljati o konkretnim mjerama, stvarima i zapravo vidjeti što i kako je ko učinio i učinit. Idemo konkretno sinom, ministre. Evo, sutra je najavljen sastanak u vladi s konzultantima. Dakle, što možemo očekivati sutra? Hoćemo li očekivati konačnu procjenu vrijednosti INA-e i možda i odluku? Hoće li se krenuti ispunjavati ono obećanje Zbadnjaka 2016. da se otkupi udio od Mađara? Dakle, ispunjenje tog obećanja iz Badnjaka 2016. godine, na koje se vrlo često pozivamo u hrvatskoj javnosti, kao što vidite, traje nekoliko godina, vrlo često smo predmet kritike zbog toga. Međutim, kompleksnost slučaja INA-e u konačnici i okolnosti kroz koje smo prošli tijekom 2017. godine, ne zaboravite krizu Agrokora, sve ono što se dogodilo, kasnije krize u Hrvatskoj učinile su da ovaj proces traje nešto dulje nego što smo htjeli. Međutim, sutra ćemo od strane konzultanata imati priliku čuti njihovo viđenje stanja u INA-i, zapravo njihovo rezultate njihovog due diligence-a, nakon čega ćemo odrediti daljnje korake prema suprotnoj strani. Što ministar Horvat misli kad kaže da nemamo novac, ali da postoje 2 modela unutar kojih se mogu ponaći sredstva za povratak INA-e? Naša komunikacija već od 2016. godine išla je zatim da se mađarski udio u INA-i može otkupljivati, to je varijanta A, varijanta B da se ide u smjeru pronalaska strateškog partnera. Naši konzultanti dobili su zadatak da promišljaju o tim scenarijima. Koja su to 2 modela gdje se može pronaći novac? Dakle, upravo o ovom govorimo, da se partner zamijeni adekvatnim s jedne strane, s druge strane da se ide u smjeru ovog otkupa, da li kroz zaduživanje države, da li neke druge varijante. Dakle, mi se u ovom trenutku nalazimo u situaciju u kojoj ćemo čuti kako i na koji način ovaj scenarij povratka INA-e u hrvatske ruke može ići. Svi smo svjesni toga da je zato potrebno dvoje, dakle mađarska strana koja želi prodati svoj udio i naravno potrebno se usuglasiti oko cijene. To je proces koji slijedi. Gospodine Đujiću, kako vama djeluje ovaj proces? Vjerujete li da u povratak INA-e u hrvatske ruke? Djeluje mi nikako, kao i što sve HDZ radi u biti zadnje ove 3,5 godine po pitanju INA-e, nikako. Dakle, od ovog obećanja gospodina Plenkovića na Badnjak 2016. sada još malo pa će biti 4 godine, nisu napravili ništa. Izvlače se na neku kompleksnu situaciju. Ista stvar je i program, dakle, da se ja vratim na ovaj početak, i gospodin Ćorić i gospoda iz HDZ-a cijelo vrijeme predstavljaju i taj program, a vratit ću se na INA-u. Koda recimo nemamo korona krize, koda se uopće ne nalazimo u situaciji u kojoj se nalazimo, pričaju o nekakvom rastu, mi ćemo imati pad u ovoj godini od 10% BDP-a, po nekim optimističnim predlaganjima 8%.
imamo deficit državnog proračuna od 25 milijardi kuna i to je ono što HDZ ostavlja građanima. A što se tiče INE, dakle, 3,5 godine HDZ po tom pitanju nije napravio ništa. I sada 2-3 tjedna u stvari pred izbore, kao nekakvi konzultanti bi trebali reći što ćemo napraviti, pričaju o modelima financiranja. U biti gospodin Ćorić i gospodin Horvat su tehnički ministri. Oni ne mogu uopće govoriti o tome, jer pitanje je da li će uopće biti ministri za mjesec dana. Pitanje je gdje će biti ko od nas i to je vrlo neozbiljno. Da pače, ne da nisu napravili ništa, nego ono po pitanju INE što su napravili u ove 3,5 godine, da su još do kraja predali upravljačka prava zakonskim izmjenama od prije godinu dana u mađarske ruke. Dakle, ovo malo članova uprave koje smo imali su pretvorili u obične promatrače, dakle, bez prava glasa, bez ičega. Dakle, to je ono što je HDZ napravio po tom pitanju u zadnjih 3 godine. I ovo što vidimo, da ovaj memorandum između Janafa i INE, na kojem je gospodin Ćorić supotpisnik, je omogućio izvoz kvalitetne hrvatske nafte u Mađarsku, za razliku od onog što, umjesto u Rijeku i da se prerađuje u Rijeci i da razvijamo INU, Rijeka prerađuje lošiju rusku naftu i to je ono što HDZ radi. U biti u potpunosti predaje INU u mađarske ruke, a taj proces je započeo Sanader, zbog čega je u ostalom na sudu. Dakle, kada je puno pitanja, neka bih ja postavio, ali ja to, izvolite, postavi gospodin Đujić. Gospodine Đujiću, dakle, razgovor o INI zahtjeva neko potrebno i predznanje. Ja sam siguran da ste vi ovaj slučaj proučili, međutim, iz ovog što govorite zapravo ispada ste proučili crtice u medijskim natpisima, ali ne i meritum stvari. Ukoliko ćemo govoriti o vlasništvu Hrvatske naftne kompanije, treba imati na umu činjenicu da je zakon o privatizaciji INE zapravo tijekom vlade gospodina Račana, dakle SDP-ove vlade 2001-2003, prodano 25% plus jedna dionica INE i da je tim zakonskim predlogom predviđeno da će se INA u potpunosti privatizirati nakon ulaska Republike Hrvatske u EU. To vam piše u zakonu o privatizaciji INE. Kasni razvoj događaja i činjenica da je 48, odnosno 49% INE prešlo u mađarske ruke su nešto što je vlada Andreja Plenkovića zatekla. Ja sam u jednom trenutku... Možemo li se zadržati nove 3 godine? Ne, dopustite. Evo, sad ću vam reći što se dogodilo u posljednje 3 godine. U posljednje 3 godine INA je efikasna kompanija koja je vertikalno integrirana. U posljednje 3 godine donesena je racionalna odluka da se biznis u Sisku transformira iz jednog vrlo jednostavnog, banalnog razloga. INA je godinama funkcionirala na razini 2 rafinerije, od kojih vjerojatno gospodin Đujić zna, rafinerija u Rijeci, ona efikasnija je poslovala na razini između 70 i 80%, dok je rafinerija u Sisku poslovala na razini kapaciteta od 20 do 30%, što je činilo zapravo gubitnikom novca u okviru cjelokupnog sustava. Poslovna odluka da se dođe do transformacije procesa na razini Siska, da idemo korak dalje, odnosno da INA iskorači, da se tamo kreira logistički centar, proizvodnja bitumena i konačno biorafinerija za koje se krenulo od 1. mjeseca ove godine s razvojem dokumentacije je opravdana. Ono što želim naglasiti je da je u ovom protekle 3 godine o kojima govorimo i želite da se na njih referiramo, na razini INA donijeta odluka i krenulo se u investiciju Delay Cokera u Rijeci, znači u vrijednosti od 4 milijarde kuna, koja je najveća investicija u industrijsko postrojenje u Republici Hrvatskoj od naše neovisnosti do danas. Dakle, to su fakti o INI. Ali niste nikad objasnili zašto kada se više isplati nafti, izvoziti naftu u Mađarsku? To je vrlo jednostavno, gospodine Đujiću. To je poslovna odluka. Janderić. Zašto se, ispričavam se. Dakle, postavili ste isto pitanje pa sam zamijenio. Zamijenio sam govornike, ali odgovorit ću vam. Dakle, vrlo jednostavno. Dakle, nemoguće je da bude za jednu kompaniju isplativo da joj postrojenje radi na 20 do 30% kapaciteta. To isto postrojenje na koje se mnogi pozivaju da je tamo trebala ostati nafta i rafinirati se, nema cijev koja ga veže uz naftovod. Jeste li čuli, ne vi, nego gospodin Đujić, ili bilo tko u hrvatskoj javnosti, da postoji rafinerijski kompleks u koji nafta dolazi cisternama ili teglenicama i iz njega izlazi cisternama ili kompozicijama vlakova? To se događalo samo na razini Siska. Ja neću ulaziti u razdoblje od prije nekoliko desetljeća, međutim, takav koncept dviju rafinerija, nakon što je na razini Europske unije ugašeno 24 rafinerije u posljednjih 10 godina, nakon što imate rafineriju u Mađarskoj, imate rafineriju u Pančevu, imate rafineriju u Brodu, imate rafineriju u Slovačkoj i nakon što zapravo ne možete zauzeti tržište
gorivom iz te rafinerije, iz dviju svojih rafinerija, zahtjeva da se taj biznis koncentrira na razini jedne efikasne rafinerije. I to smo ulaganjem u riječku rafineriju omogućili. Konačno, samo da znate, dakle, nije istina da se rafinerija sa polja iz Slavonije u potpunosti izvozi u Mađarsku, iako ona uopće ne bi trebala biti tema. Dakle, varijanta u kojoj vi pričate... Dobro, postoje ugovor da nafta slavonska se mora obrađivati, znači, u Sisku. Varijanta u kojoj mi pričamo o tome gdje se obrađuje galon ili barel nafte je zapravo nebitna. Nama je bitna efikasna INA. Dakle, da li nam je bitno, istom tom logikom, da na hrvatskoj plaži budu samo hrvatski turisti? Dakle, povucimo paralelu. Nafta se, da završim, samo Đujiću, ako možete. Samo da završim, nafta, nije istina da se nafta iz Siska vozi samo u Mađarsku. Godišnji kapacitet koji ide moguće ići prema Rijeci, i to se radi i ove godine, je 150.000 tona. Od ukupno 600.000 tona sa slavonskih polja, čija proizvodnja, odnosno iscrpak, iz godine u godinu opada. Izvod. To je važno za reći. Znam ja dosta o INI malo i van medijskih crtica, ministre. Ono što želim reći je, dakle, ovo što ministar aludira da ne postoje uvjeti da se nafta iz Siska prevozi u Rijeku. Postoje. Postoje, da. I postoji. Znači, 200 miliona kuna je ANAF uložio u cjevovod koji nije završen prema Rijeci. I to je bilo prije 2 godine, jel tako? Dakle, zašto niste vaša vlada završili to pa da nafta može normalno, efikasno, jeftinije ići prema Rijeci, pa onda ne biste ju izvozili u Mađarsku i govorili da ona ne može ići, odnosno vidim da vi aludirate na cisterne i na vlak, što je skuplje i ne isplatljivije. Ali tako ide. Ali tako ide zato što vi... Tako i ulazi u Sisak. Ali zato što vi niste završili naftovod. Uložili ste 200 miliona kuna i ostalo je još malo, otprilike godinu i pol dana posla, da se naftovod prema Rijeci, riječkoj rafineriji od Siska, u potpunosti završi, da nafta naftovodom može iz rafinerije Sisak ići prema Rijeci, onda ne bi pričali o ovome o čemu sada pričamo. A vi, umjesto da ste u godinu i pol dana završili to, sa još vrlo malo novca koliko vam je ostalo, vi ste potpisali memorandum kojim omogućujete da nafta umjesto u Rijeku odlazi u Mađarsku. Dakle, gospodine Đurčić, ja vas sada, mogu završiti samo minuto? Ma, možete, da. Ha, da, dobro. Ja vas sada pitam, kako vi znate, opet niste odgovorili u javnosti, to je pitanje. Ne znate cijenu po kojoj ona ide u Mađarsku, ali znate da je to isplativije nego da se prerađuje, da se prerađuje se u Hrvatsku. Pa dakle, vratimo se na meritum. I sad vratit ćemo se, pa to je meritum. Meritum stvari, mogu li vas ja mogu ja samo završiti, pa da. Pitajte šta god može. Tu smo, možemo razgovarati. Može, pa da, se imamo vreme. Imamo i drugi tema. Pa, okej, ovo je važne su teme. Dakle, evo, pitanje, to je meritum, da odgovorite. To je meritum. Dakle, HDZ je nije ulagao ni u rafineriju, odnosno dozvolio je neulaganje u rafineriju Rijeka i u rafineriju Sisak. Dakle, spomenje gospodin Ćorić... Ali to nije točno. Je, gospodin Ćorić spominje 2003. godinu i Račanovu vladu i početak privatizacije. Ali to nije točno što ste rekli. U tom ugovoru je stajalo da će se rafinerija Sisak modernizirati do 2006. godine, a rafinerija u Rijeci do 2008. godine. Umjesto toga, gospodin Sanader je napravio aneks ugovora u kojem nije uopće gledao šta se ulaže, šta se ne ulaže, da li se poštuju prvi ugovori, nego je za 10 miliona eura prodao INU Mađarima. Za privatni džep je prodao INU. Upravljačka prava je prepustio INI. To je početak rješenja. Pitanje za sutra s INOM, mene zanima da li HDZ misli sutra kupiti INU da bi izvozio onda Mađarsku. Evo je pitanje jednog Mađarsku da je ubio. Imamo mail za gledatelje. Ali molim vas, dopustite. Dakle, molim vas, gospodine Đujiću, možemo politizirati bilo koju temu, ali ono što je s INOM učinjeno u posljednjih 15 godina je sve, ali ne ekonomsko promišljanje. Vi ste ekonomist. Dakle, ja vas molim da odgovorite vi sami sebi i ne morate ovdje odgovarati hrvatskoj javnosti. Je li zdravo i logično? Da li je poslovno oportuno i opravdano da jedan rafinerijski kompleks funkcionira na razini 20% svojih kapaciteta, da 3 mjeseca radi, 4 ne radi, 4 radi, 3 ne radi, kao što je rafinerija u Sisku funkcionirala godinama, uslijed smanjenja količina koje dolaze sa sjevernih polja. Ili je za jednu kompaniju, a ovdje govorimo o INI, a isto tako vam mogu pojasniti situaciju sa JANAF-om,
racionalno, realno i poslovno opravdano da se rafinerijski biznis koncentrira u onom postrojenju koje ionako radi na 70-80% svojih kapaciteta, taj kapacitet se dodatno poboljša i na taj način zadovolje potrebe cjelokupne potvrde Hrvatske. Vidjet ćemo što će sutra reći konzultante u vladi, imam pitanje za obojicu. Ne, vi ste ministar energetike, pa odgovorite mi samo na pitanje po kojoj cijeni ta mađarska nafta ide u Mađarsku. To je potpuno irrelevantno. Ne, nije. Jer ste vi rekli da je isplativije da ide gore nego da se ovdje vraćate. I odgovorite mi zašto nije završen cjevovod Janafa prema Rijeci. Dozvolite da odgovorim na ovo pitanje. Dakle, poslovna odluka INE je da je isplativije da se rafinerija, odnosno rafinerijska prerada, koncentrira na razini rafinerije Rijeka. I vi ste to zašto? Potpisali. Zašto? Nisam to potpisao. Ne, da ide u, dakle, u poslovna odluka koja je meni potpuno opravdana. Zašto isplativije za Mađarsku, ne za Rijeku? Ne, nego za INU. Isplativije za INU. Da joj jedna rafinerija ne radi sa 20%, već da ona koja radi, u kojoj je uzgred rečeno, prošle godine ulože 800 miliona kuna u obnovu, prošle godine 800 miliona u Rijeku, a 4 milijarde naknadno, nego da bi se rafinerijski proces pojačao. I vi to dobro znate. Da zaključimo temu INE, imamo pitanje gledateljice, inače može se poslati na mail, pa koliko stignemo postavit ćemo, ali ovo je stiglo prije emisije. Dakle, ona smatra da je zapravo se radi o pokušaju da se INA preda u ruske ruke naftnoj kompaniji Rosneft. U pitanje za obojicu, možete li obećati da nećete podupirati prodaju ili preprodaju INE ruskim kompanijama? Pa dakle, ja sam vam ušao u ovu emisiju i zapravo vi ste krenuli sa pitanjem što će se dogoditi sutra. Ja kažem, pita gledateljica, možete li obećati da se INA neće prodati ruskim kompanijama? Mi pokušavamo INU vratiti u hrvatske ruke. I to je znači ono što mi želimo. Ali pitanje, možete li obećati da neće završiti ruskim kompanijama? Ja obećam da dok god ja igram ikakvu ulogu u Ministarstvu zaštite okoliša i energetike ili u hrvatskoj politici, da ću se uvijek boriti protiv toga. Ja obećajem da isto koliki god moj utjecaj bude na to pitanje, da neću dozvoliti da se INA prodaje kao što se danas prodaje Mađarima, recimo, na primjer, ali mi ne možemo ni utjecati na ovaj dio kome će Mađari prodati svoj udio. Dakle, ovo što je ostalo 45% u vlasništvu Hrvatske, to je ono što SDP sigurno neće dozvoliti da se rasprodaje i uništava, kao što recimo HDZ. Pa SDP proda 25%. Od tih 44, vi ste poklonili prava. Vi ste prije godinu dana članove uprave pretvorili u obične promatrače. Pa to je istina. To je vaša... Nemaju pravo glasa. Vidjet ćemo što će biti sutra nakon tog sastanka u Banskim dvorima. Nastavit ćemo o drugim temama. To je vaša umotvorina. Ne, ne, to je zadan koji ste vi donesli. To je vaša igra kako bi se dodvorili dijelu birača. Ne, ne, ne dodvoravamo se mi nikom. Mi samo gledamo šta vi radite. Iz dana u dan. Ne, ne. Kratak predah, evo, i za vas i za naše gledatelje za reklame, pa se vraćamo u studio. Evo, užarena rasprava o gospodarstvu, za sad ovaj prvi dio emisije o INI, ali idemo dalje i o drugim ekonomskim temama. Ostanite s nama. Gledate predizborni pressing, sučeljavamo gospodarske programe HDZ-a i SDP-a, Tomislav Ćorić i Saša Đujić. Hrvatska je, dakle, kao i cijeli svijet, zapala u recesiju, korona kriza je to uzrokovala. Vi u Restartu, a to pišete u svom programu, kritizirate vladu da ne zna, da nema viziju što će biti, evo, nakon ovog mjeseca, nakon lipnja 2020. To je točno, da. Što vi očekujete? A mi očekujemo, mogu vam prvo reći zašto kritiziramo vladu. Dakle, od cijelog početka korona krize, vlada je, što se tiče zdravstvene situacije ovog akcija u tom dijelu, je dobro reagirala. Ali što se tiče gospodarskog spašavanja radnih mjesta i pomoći gospodarstvu, tu je malo kasnila, a neke stvari nisu ni odradili. Vi ako se sjećate, SDP cijelo to vrijeme, svakih 15 dana, predstavljao pakete zakona u Hrvatskom saboru, od kojih vladajući HDZ nije prihvatio ništa. Neke dijelove su kasnije prihvaćali. Prvi paket, onaj koji su dali za pomoć za očuvanje radnih mjesta, naišao na kritike, kasnije su to popravili. Ali zašto temeljimo to na tome? Zato što vlada je donesla mjere do 15.6. Dakle, za 5 dana, drugi ponedjeljak, ove mjere za spas gospodarstva koje su bile ističu i požurili su na izbore, jer su htjeli na toj temi
ušićariti koji politički poen, naravno to vidimo iz dana u dan da ne uspijevaju jer ljudi ipak vide šta se dešava, i u biti uveli su zemlju u najgorem trenutku gospodarskom u jedno neizvjesno razdoblje. Dakle, mi imamo izbore za mjesec dana, ne znamo koliko će trajati pregovori oko formiranja nove vlade, ne znamo kada će se formirati, dolazi turistička sezona, znači Hrvatska je ovisna o turizmu, što se pokazalo da nije dobro, odnosno svi već govorimo godinama o tome. Pitanje je kakva uopće sezona dolazi? Sezona kakva dolazi, to je isto pitanje. I cijelo to vrijeme je HDZ doveo Hrvatsku u situaciju da uopće vlada praktički ne postoji, jer ovo je tehnička vlada koja ne može donositi nikakve odluke. I u biti tu je ostavio građane na cjedilu u najgorem mogućem trenutku. Ono što mi radimo, mi smo kompletno spremni za ovu situaciju i čim formiramo novu hrvatsku vladu, ćemo krenuti sa svojim kratkoročnim mjerama stabilizacije hrvatskog gospodarstva. Dakle, prvo želimo potaknuti nazad potrošnju, želimo produžiti ove mjere za spas gospodarstva, želimo napraviti ono što je HDZ uporno odbijao na naš prijedlog, a to je zaštititi građane koji su pogođeni ovom krizom, da bi oni mogli kroz potrošnju raditi na oporavku hrvatskog gospodarstva. Dakle, među prvim odlukama donest ćemo moratorij na kredite i leasing od 12 mjeseci. Set mjera, znači pomoći građanima i onim socijalno najugroženijima. I to su recimo neke mjere koje će biti prve, i ono što je vrlo važno, to je zakon o obnovi grada Zagreba. Dakle, HDZ je ostavio Zagrepčane na cjedilu i požurio na izbore. Ministre Ćoriću, što će biti u srpnju? Kad, dakle, vidite, prestanu sve ove dosadašnje mjere potpore gospodarstva. Se nadam da ćete mi dozvoliti da se referiram na ovo što je gospodin. Kroz odgovor na ovo pitanje. Vidite kako perspektiva može biti zanimljiva ukoliko na sve moguće načine želite doći na vlast. Vrlo je zanimljiva. Dakle, a sad istina. Dakle, odgovor na COVID pandemiju, i gospodin Đujić je tu rekao doista istinu, je bio ne dobar, bio je sjajan. Hrvatska je nažalost izgubila 104 života, međutim, opseg ove pandemije, njezin udar prije svega na zdravlje i živote naših građanki i građana bio je znatno manji nego u 99% zemalja svijeta. Nažalost, ova pandemija uzrokovala je potpunu zaključanost svjetskog gospodarstva i dvostruki šok na ekonomije, i šok ponude i šok potražnje koji su osjetile sve zemlje. Hrvatska, s obzirom na strukturu svog gospodarstva, koja je unatoč ojačanju u posljednjih nekoliko godina kroz zdrave javne financije, rast kreditnog rejtinga i čitav niz pozitivnih učinaka, doživjet će posljedice te pandemije kroz pad gospodarske aktivnosti. Što smo učinili? Spasili smo 500.000 radnih mjesta. Na način da smo među prvim zemljama u Europi, dok su drugi još razmatrali što će i kako će, odradili mjeru 3.250, kasnije promovirano na 4.000 kuna, odgodili plaćanje svih poreza i doprinosa, u konačnici mnoge trajno rasteretili ali tih problema. Ali poduzetnici upozoravaju da sve to traje do srpnja. Pitam vas, što onda? To ne traje do srpnja, to nije točno. To traje još to upozoravaju dana. Oni koji u ovim mjerama, odnosno u našem opredjeljenju za pomoć gospodarstvu, ne pronalaze sebe. I jasno je naznačeno iz kojih glasa, odnosno iz kojih krugova to ide. Naše gledateljice i gledatelji, odnosno vaše, su toga svjesni. Dobro, za Lipanj dakle, ste to produžili samo za određene kategorije, mjere za turizam, ugostiteljstvo, promet. Pa vi imate kategorije u hrvatskom gospodarstvu, prerađivačkoj industriji i nekim drugim granama koje su tijekom ove krize poslovali bolje nego u normalnim okolnostima. Dobro, pa zar takvi se nemaju uvjete da traže potporu. Tako je, pa upravo će potporu dobiti svi oni koji zato imaju uvjete. A koji su to? To su oni koji u prvih šest mjeseci, u odnosu na prvih šest mjeseci prošle godine, jednostavno će doživjeti pad svog prometa i na taj značajan pad svog prometa, odnosno svojih prihoda, i naravno da ćemo im pomagati i dalje. Ono što smo učinili paralelno s tim. Ali koji je plan za dalje? Znači, plan za dalje je pomoći svima onima kojima je to potrebno, a s druge strane, temeljem Europskog fonda za spas gospodarstva, koji će dijelom biti namijenjen Hrvatskoj. Izborili smo se za više od 10 milijardi eura povrh standardnih sredstava. Još nema dogovora na razini Europskog. Taj dogovor će se postići, neovisno o tome da li će to biti milijarda gore ili dole. Hrvatsko gospodarstvo sljedeće 4 godine, umjesto standardne omotnice koja je bila procijenjena na oko 10 milijardi eura, može računati na duplo veći iznos. Znači, upravo temeljem toga, svi oni dijelovi hrvatskog gospodarstva koji u proteklih 4, 8, 12, koliko god hoćete godina, jer postoje oni koji jednostavno nisu bili u fokusu, mogu doći u fokus. Upravo na tome Hrvatska demokratska zajednica temelji daljnji razvoj Republike Hrvatske.
fokus na onim resorima koji to posebno zaslužuju, to je resor poljoprivrede. Naš program je, kao što ste vidjeli, dobrim dijelom reorijentiran na njega. To su čiste tehnologije, to su kreativne industrije, to su oni resori... da se dobije europski novac. Tako je, pa dakle, u potpunom suglasju sa europskom agendom. Ono što me zanima, svi predviđaju da će zapravo prave posljedice krize se osjetiti tek na jesen i na zimu, da Hrvatskoj i Europi, ali i Hrvatskoj prijeti, možemo to tako reći, nova epidemija, epidemija nezaposlenosti, a vi obećavate 100.000 radnih mjesta. Kakvih radnih mjesta? Kako gospodine Jandriću, ne zaboravite da smo mi u protekle 4 godine stvorili više od 110.000 radnih mjesta. I temeljem toga baziramo i svoje obećanje za sljedeće 4 godine. To je moguće. Moguće je tako da uz povećanje efikasnosti s jedne strane i ulaganje u točno zato predviđene resore, dakle poljoprivreda s jedne strane, čiste tehnologije s druge strane, odnosno prerađivačka, prehrambena industrija s druge strane i ostale resore, da dignemo dodatno efikasnost hrvatskog gospodarstva i njegovu konkurentnost. Naravno da je moguće. Inače, obećali ste 180.000 radnih mjesta. Istina, i u 3. mjesecu ove godine, znači prije COVID krize, imali smo 123.000. Ali procjena je da ne bi to ostvarili ni bez korona krize. Izvolite. Pa da, ovo je neozbiljno što govori ministar s tih 100.000 radnih mjesta. Sada najavljiva da će se otvoriti 100.000 radnih mjesta, ne govoriti kako, nego govoriti to da su oni u prošlosti otvorili u zadnje 4 godine 110, to ne daje nikakvu garanciju, jer s druge strane sami govore da je Hrvatska pred takvom krizom kakva nije viđena u zadnjih 100 godina. Dakle, to dolazi iz riječi HDZ-a. S druge strane, reakcija na ovu krizu, ovo što je rekao ministar, dakle, prve mjere koje su oni dali za gospodarstvo, ove 3.250, pa kasnije 4, su davane bez ikakvog kriterija. Praktički, odnosno minimalni kriterij je bio praktički gotovo skoro svima. I nisu uopće uvjetovali dio, recimo, niz poduzetnika. Ja znam jer su mi se javljali radnici. Je spustio radnicima plaću na minimalac, na 3.250 kuna, a od države je uzeo 4.000 kuna poticaja. I uzimali su taj dio sebi, nisu ih davali radnicima. Nisu gledali ko je ostvario dobit u prošloj godini, pa imamo situacija da je neko dobio pomoć od države da se isplaćuje dobit u ovoj godini. To nije točno. To je točno, imamo takvu situaciju. A druga stvar, još uvijek su ti koji su koristili pomoć pod obvezom, koji su probali promijeniti u hodu, pa onda kad se digla javnost su od toga odustali, da 3 mjeseca ne smiju otpuštati ljude kako su koristili pomoć za očuvanje radnih mjesta. Stoga, koliko ćemo izgubiti radnih mjesta zbog korona krize, ćemo tek vidjeti ovo što ste rekli. U vašem programu ima jedan zanimljiv detalj. Vi predlažete da ovim velikim kompanijama kojima je država pomogla u korona krizi, da država uđe u vlasnički udio. Pa to se tako radi i vani u nekim zemljama. Dakle, ako država subvencionira i pomaže nekome u značajnom dijelu financijskom, onda mora taj, ne može država dijeliti novce šakom. To je nacionalizacija. Nije to nacionalizacija, to je dokapitalizacija, ajmo to tako. Ne može, kako ne. Dakle, ili sličan uvjet je Angela Merkel Lufthansa. Ako mu smijemo iz perspektive ekonomista. Apsolutno, dakle. Dakle, ako smijem pojasniti o čemu se konkretno radi. Dakle, evo kako gospodin imate, Čovjek tumači naš program. Znači, s obzirom na činjenicu da gospodin Tica tumači nešto drugačije od vas, možda je bolje da vam pomognem. Ajde, pomozite. Dakle, prije svega, ideja koja dolazi sa svih strana o enormnoj količini novca koje treba uložiti u gospodarstvo, a zapravo je promovirana s vaše strane, je ideja koja sama po sebi nema uporište u realnosti. Dakle, fiskalna politika, ekonomska politika jedne zemlje mora se voditi racionalno, odnosno mora se voditi tako da ta zemlja, odnosno njezin bonitet u svijetu raste. I to smo činili. Ali da se vratimo na ovu situaciju. 3.250 kuna koje su pretvorene u 4.000 kuna. Bile su mjere pomoći gospodarstvu, odnosno poduzetnicima koji su transferirali taj novac prema svojim radnicima. Čak i oni koji te 4.000 kuna u 2. mjesecu mjera nisu transferirali prema svojim radnicima, nego je ostalo u njihovim računima. Na taj način mogli su podmirivati različite obveze u gospodarstvu. I ta mjera povećanja njihove likvidnosti nije ništa loše, naprotiv. Ona je dobra. Dakle, naš cilj ovih mjera bio je
povećanje likvidnosti gospodarstva, s jedne strane, i to smo učinili, i s druge strane, spašavanje radnih mjesta. Dakle, ta prva faza je učinjena. Ono što predstoji, ne HDZ-u, nego HDZ-u ili SDP-u ili bilo kojoj drugoj političkoj opciji koja promišlja o budućnosti Hrvatske, je promišljati kako i na koji način dodatno ojačati naš razvojni potencijal u narednom razdoblju, i ja vjerujem da ćemo se u jednom trenutku dotaći toga, i zapravo učiniti da se poveća i zaposlenost i životni standard naših građana. Već sam rekao da su vam slični programi. Imam jedno pitanje i za jednog i za drugog. Dakle, obećavate povećati minimalnu plaću na 4250 kuna, vi na 4000. Obećavate i jedni i drugi povećati mirovinu, SDP da bude 70% prosječne plaće za one koji su radili, dakle, puni radni vijek. Vi obećavate za najmanje 10%. Moje pitanje je otkud novac, ako je evidentno da smo u recesiji, za tako veliko obećanje? Dakle, mi baziramo svoje najave, dakle, odnosno, neću reći obećanja, nego mjere koje mislimo napraviti ili aktivnosti, na temelju, ko što smo rekli, i to smo govorimo cijelo vrijeme, na temelju rasta, na temelju povećanja efikasnosti, kroz digitalizaciju, smanjenjem troškova, racionalizacijom javne i državne uprave. Dakle, na taj način mislimo dobiti ta sredstva. I to je, dakle, vi kad porezno rasteretite plaće, potaknete potrošnju, opet se puni, recimo, PDV, na primjer. Sad možemo govoriti o mislite brojkama. Mislite potrošnja, odnosno prihodi iz PDV-a kroz potrošnju? Na primjer, recimo, to je jedan od segmenata. Druga stvar, imamo i ta europska sredstva. Dakle, i o tome govorimo. Govori i HDZ. HDZ govori da programi moraju biti bazirani na realnostima i stvarnim situacijama. Pričaju, evo, gospodin Ćorić je malo prije spominjao ovih 10 milijardi točno iz Europske, a oni su još na grani. Dakle, do njih Hrvatska može doći jedino preko Kurca i preko Plenkovićevih prijatelja, koji su malo digli te ručne košnice, koliko vidimo. Tako da, to je sad... Pa to je sad sve uzite. Znači, za veći minimalac, za veće mirovine... Gospodine Jandriću, da, dakle, nije to pitanje odluke jedne osobe. Samo da kažem. I ne samo da vidimo u ovom situaciji ovih 10 milijardi, odnosno potencijalno 20, vidimo da upravo ti prijatelji gospodina Plenkovića iz Europske pučke stranke nam sada ugrožavaju i, recimo, turizam, jer sugeriraju svojim građanima da uopće u Hrvatsku ne dolaze. Dakle, da li su to naši prijatelji ili nisu? Dobro, to je sad tema za vanjsku politiku, držimo se ekonomije. Važno je i to, to ima veze sa ekonomijom. Dakle, otkud novac za veće minimala, za veće mirovine? Dakle, prije svega dopustite da se referiram. Europski fond za razvoj, odnosno za oporavak gospodarstva, nije fond koji se tiče samo Hrvatske. On se tiče svih europskih ekonomija i budite sigurni da će sve europske ekonomije u jednom trenutku htjeti posegnuti europsku kasu i na taj način financirati svoje programe oporavka. Dakle, to nije upitno. I to nije onda na grani, to je tu. Da, sam pitao koliko. Ono što bih htio sam se referirati na minimalnu plaću na koju ste se i vi referirali. Dakle, mi smo 2016. godine, kad smo preuzeli odgovornost, zatekli minimalnu plaću na razini 2496 kuna. U mandatu vlade gospodina Milanovića ona je povećana za 20 kuna, ako se ne varam. Od 2016. godine na ovamo, ta minimalna plaća sa 2496 povećana je na 3250 kuna ili tiga 754 kuna. Ali to su bile godine gospodarskog rasta. Sad smo ušli u recesiju. Dakle, 2021. godina, potvrdio gospodin Đujić, iako nije morao potvrditi on, zato što su potvrdile sve meritorne svjetske institucije, bit će godina snažnog oporavka hrvatske ekonomije. Neovisno o tome da li to želite vi ili netko ili ne želi, to će biti tako. Taj gospodarski rast za sljedeću godinu mi projiciramo na 6,4%. Europska središnja banka, odnosno Svjetska banka, projicira na povećoj stopi. Dakle, to nije upitno. Oporavak hrvatskog gospodarstva, kao i većine svjetskih gospodarstava, nakon ovog šoka nije upitan. I vjerujete da će ono što biti smo učinili u proteklom razdoblju, rješenje u zaduživanju, kako? Digli smo minimalnu plaću za 754 kune, u sljedeće 4 godine podići ćemo je još za 1000 kuna. Ne na zaduživanju, nego na gospodarskom rastu, na efikasnijoj, jačoj ekonomiji, snažnijoj i sigurnijoj ekonomiji. Na tome to temeljimo. Kratka replika, idemo kratka na replika, drugo dakle, pitanje. Zasnivaju to na istome na čemu govorimo i mi. Da zasnivamo, dakle, podržavaju naše mjere, ali oporavak hrvatskog gospodarstva... Naše. Oporavak je veliku koaliciju. Ne, ništa. Ali s nekim stvarima se mi ne možemo složiti. Da, a oporavak hrvatskog gospodarstva ide brzo. Ne, ovdje imaju... Ali ova situacija pokazala ranjivost hrvatskog gospodarstva. Dakle,
Milanovićeva vlada je preuzela upravljanje državom u vrijeme isto jedne velike i dugačke recesije i krize koju smo naslijedili od HDZ-a, ali ja ne bih uopće o tome govorio. Dakle, mi smo kroz cijeli mandat naš iz minusa prema plusu imali trend rasta. Kontinuirani rast. A to nije dobro da se ne vraćamo, čekajte, sad. Ljude zanima što će biti iduće godine. Ali u ovom godine. Mandatu, čekajte malo, u ovom mandatu je HDZ imao u biti cijelo vrijeme tu ravna linija. Mi nismo imali rast, trend rasta. Znači, kad pričamo o BDP-u. BDP je išao on ali, upromi... Ali, Đujiću, nije točno to što govorite. Je, to je točno. Dakle, ali ne, to vam je rekao danas i gospodin meni, Grčić pa zato što je to tako. U emisiji. Ali dopustite, to vam je tako. I, ne, ali i još jednu stvar hoću reći. Replicirajte, sve okej. Okay. Dakle, lani je ova vlada, to tako radi HDZ, sad ću vam to reći, spektakularno je gospodin Horvat najavio kako je Hrvatska skočila za 7 mjesta na Doing Business ljestvici, znači o uvjetovanjima, o stvaranju uvjeta poslovanja, o poduzetničkoj klimi, ajmo to reći da ljudi mogu razumjeti. A, da, iskočila je za 7 mjesta na 151. A 2015. je bila na 140. mjestu. Dakle, oni su lani imali skok koji je 11 mjesta niži nego što su... Samo ste zaboravili reći što se tad dogodilo. U SDP-ove vlade. Što se dogodilo 2015? To ćete vi sad reći što se dogodilo 2015. Ali to su recimo činjenice, to su fakti. Dakle, nije hrvatsko gospodarstvo kroz ove 4 godine s vladom HDZ-a baš bilo stabilno. I ova kriza je pokazala koliko je hrvatsko gospodarstvo u biti ranjivo. Dobro, i ovo nam treba biti... Ovo nam treba za reindustrializaciju, evo odgovorit ćete, ali kažem, umjesto da se vrtimo što je bilo za Milanovićevo i Oreškovićevo i ove vlade, ljude zanima što će biti. Ali vi nas pitate što je bilo. Vi imate program neradnu nedjelju, poslodavci kažu to će možda značiti 20.000 otkaza. Neće, ali dopustite da se referiram. Morate mi odgovoriti na ovo pitanje. Apsolutno hoću. Dakle, gospodine Đujiću, 2012. godine hrvatski bruto domaći proizvod je pao. Pa je 2013. godine u odnosu na 2012. godinu hrvatski bruto domaći proizvod ponovno pao. Pa je 2014. godine u odnosu na 2013. hrvatski BDP dodatno pao. Dakle, to je mandat vlade gospodina Milanovića. I onda se 2015. je rast bruto domaćeg proizvoda bio pozitivan. Imali ste pozitivan. Svega. Dakle, i sad dopustite, ali malo prije ste rekli čitav niz neistinitih teza. Ne, nije. Ali ja ću vam sad, nemojte, molim vas, doživjeti ovo kao malu lekciju iz ekonomije. Ne, samo dakle, da ako imate vi ste i tako minus asistent dva, na faksu bili ne, dugo, pa imate naviku predavanja. Ako imate minus 2 i nešto posto, pa onda minus 0,3 u odnosu na ta minus 2, pa minus 0,3,4 u odnosu na ta minus 0,3, to znači da padate. To je ljestvicom, stepenicama se spustate prema dole. Onda ste se 2015. digli prema gore. I to je točno. 2016. godina je rast bruto domaćeg proizvoda. Mogli premotiti za 2019. 2017. Je... Mogu ja vratiti se na 2008. 2009. 2011. 2016. je rast. Pa je 2017. ponovni rast u odnosu na onaj rast. Pa je 2018. rast u odnosu na ovaj rast. I 2019. također. Znači, došli smo u 2020. godinu u kojoj je došla kriza. Vraćam se na pitanje neradne nedjelje. Neradna nedjelja je naše jednostavno, ukoliko želite, ideološko opredjeljenje. Nedjelja je dan kada... Ali u koji ovoj situaciji, ako će ljudi ostati bez posla, nije li to prevelik dakle, rizik? Dakle, naše rješenje nije za ovu situaciju. Naše rješenje je za danas, za sutra, za godinu, 3, 5 ne ili 10. Ne brine 20.000. Dakle, gospodine Jandriću, mi jednostavno imamo statistiku. Neće ostati. Dakle, to je rekao ono, to su rekli oni koji imaju interesu da rade nedjelju, odnosno da rade 24 sata ukoliko je moguće. Gospodine Đujiću, hrvatske obitelji zaslužuju nedjelju provesti sa obitelji. Hoću, a zanimljivo je, socijaldemokrati bi obično u svijetu se zauzimali za neradnu nedjelju zbog prava radnika, kod nas je obratno. Konzervativci žele neradnu nedjelju. Mi se zauzimamo za prava radnika, dakle prije svega u krizi uopće nije uz sva ograničenja i ovaj lockdown koji smo imali u biti 2,5 mjeseca, nije uopće po nijednom parametru preporučljivo raditi nikakva ograničenja pa i ovaj rad nedjeljom. Dakle, to je ono o čemu smo govorili u zadnjih mjesec dana, šta je ovaj stožer za obranu Hrvatske od COVID-a se pretvorio, dakle u produženu ruku HDZ-a, koji je potpuno isplomio. I to je točno. Nije. To vam i sada pokazuje. Vi ste rekli malo prije ministre da je neradna nedjelja za vas ideološko pitanje. Kako je? I zato zakonski to predlažemo. Da, zakonski. Premijer Plenković je u jednom trenutku rekao legalizirat ćemo neradnu nedjelju. Legalizirat. Što znači ja da je ne stožer... Ja se sjećam, mogu vam ja da... Ali ne, ja se ne bih čudio da ste izvukli iz konteksta. Nisam izvukao iz konteksta. To je on rekao. Legalizirat ćemo neradnu nedjelju. Dakle, stožer je ilegalno bio uveo. Mi se zalažemo da ljudi
ko želi raditi nek radi, ali se to treba puno bolje regulirati zakonski. Dakle, ljudi koji rade, ta neradna, neradna nedjelja mora biti duplo plaćena. Ako mene pitate duplo plaćena, znači radnik koji radi... Ali teško je natjerati sve poslodavce na zakonom, nema tu natjeranja. Drugo pitanje, isto na koje se poduzetnici žale i zanimljivo, poslali su svim strankama pitanje bili ukinuli parafiskalne namete, Restart i koalicija odgovorila negativno, HDZ nije ni odgovorio. Pa evo, kako odgovarate, zašto ste protiv rasterećenja poduzetnika kad je riječ o parafiskalnim nametima? Nismo mi protiv rasterećenja poduzetnika. Udruga Glas poduzetnika kaže da je Restart koalicija odgovorila negativno. Pa ja to mogu sad vama vjerovati, ja ne znam za to da je odgovoreno. Znači, mi smo kad se priča o poreznoj politici predvidjeli cijeli niz poreznih rasterećenja i parafiskalnih nameta. Dakle, mi smo i u ovom sazivu Sabora davali niz zakonskih inicijativa i po pitanju razno raznih tih nameta o kojima pričamo i recimo i o nametima kroz članarine gospodarske komore, obrtničke komore, HTV pretplate, dakle ne ukidanje potpuno, nego jedan dio reduciranja na neku normalnu mjeru, tako da ja ne znam sad, ja to mogu vama vjerovati. Parafiskalni nameti? Dakle, evo, Restart koalicija je pričala i predviđali smo, mi smo učinili. Dakle, rasterećenje u dijelu parafiskalnih nameta u posljednjih nekoliko godina preko milijardu kuna. Ja ću reći za svoj resor, prije 20 dana donesena je odluka u smanjenju vodnog doprinosa za 50%. Dakle, ono što nikako nije moguće učiniti i ono na što je, po mom mišljenju, što je bio potpuni promašaj koji dolazi iz određenih krugova je ukidanje svih naknada koje se plaćaju u hrvatskom gospodarstvu, jer je dobar dio, odnosno velika većina tih naknada se koristi za obavljanje nekih javno korisnih funkcija, odnosno kreiranje nekih usluga i to nije moguće. Dakle, kad izvučete sve neporezne, odnosno parafiskalne naknade na jednu stranu i kažete to treba ukinuti, to može reći samo onaj koji ne promišlja o tome što iza toga svega stoji. Daleko od tog da su svi parafiskalni nameti i naknade u Hrvatskoj opravdani i upravo zbog toga smo išli u nekoliko segmenata, odnosno u nekoliko faza, ispričavam se, u njihovo smanjivanje. I na dobro napravit ćemo još jedan predah za reklame, može. Pa se onda vraćamo u završni dio ove debate o gospodarstvu. Poštovani gledatelji, ostanite s nama. Za neke 4 minute nastavljamo Pressing. Gledajte Pressing o gospodarstvu, iz HDZ-a Tomislav Ćorić, iz SDP-a Saša Đujić. Ministre, kako to da premijer nije znao za opomenu Europske komisije o vjetroelektrani Krš-Pađene? Na pitanje novinar on je rekao da zato nije čuo, a službenu opomenu Europska komisija uputila je Hrvatskoj još u svibnju. Nije riječ o opomeni o Krš-Pađenima, a riječ je o opomeni općenito o postupcima koji se tiču vjetroelektrana. Dopustite da ja predsjednika vlade ne obavještavam po tim pitanjima jer jednostavno činjenica da mi je prije 3,5, odnosno evo sad 4 godine skoro, dao odgovornost, a prije malo manje od 3 godine prepustio odgovornost za područje zaštite okoliša energetike je nešto što je zapravo kao tako platforma međusobnog povjerenja. Planirate u svom programu povećati dakle ove obnovljive izvore energije i to značajno. Točno. Nakon ove afere sa gospođom Rimac, danas sam pročitao komentar kolege Macoka da možda time planirate povećati i mogućnost prostora za korupciju. Pa dobro, kolega, pročitao sam i ja komentar. Gospodin Mazoko inače u svojim komentarima i kolumnama je nekad zna biti vrlo šaljiv, pa evo bio i danas. Dakle, dopustite da pojasnim. Mi smo u strategiji energetskog razvoja Republike Hrvatske do 2030. godine predvidjeli značajan iskorak. Prije svega u smjeru povećanja naše energetske samodostatnosti kroz povećanje proizvodnje iz obnovljivih izvora energije. Ono što sam ja 2017. godine došavši u ministarstvo naslijedio je stari takozvani feed-in sustav koji je kreiran u prethodnim mandatima. Njegova zadnja kreacija zapravo bila 2012. 2013. godine u mandatu vlade gospodina Milanovića i on na neki način formulira sustav poticanja iz obnovljivih izvora energije na jedan način. Mi smo kroz zakonodavne izmjene i kroz kreiranje podzakonskih akata u prvoj polovici ove godine
omogućili da u narednom razdoblju naš razvoj temeljen na čistoj električnoj energiji prije svega bude afirmiran kroz takozvani sustav tržišne premije. Što on pretpostavlja? On pretpostavlja konkurenciju među proizvođačima i značajno manje troškove za Republiku Hrvatsku, odnosno za naše krajnje korisnike električne energije. Ovim sustavom namjeravamo povećati proizvodnju iz obnovljivih izvora energije. Jer a što ćete učiniti po pitanju zahtjeva Europske komisije o ovoj, dakle procjenama utjecaja na okoliš? Mi smo, što se tiče procjene utjecaja na okoliš, složili sveobuhvatnu dokumentaciju i ona će uz naš odgovor Europskoj komisiji biti poslana, kao i u desecima drugih slučajeva u kojima je Republika Hrvatska ili bilo koja druga zemlja propitana o postupanju u čitavom nizu predmeta. Gospodine Đujiću, kako vi gledate na cijelu ovu aferu oko vjetroelektrane Krš-Pađene? Pa gledam na ovo, recimo, gospođe Rimac. Da, ovo što se slažem se s gospodinom Plenkovićem i Ćorićem kad govore o svom programu i da njihov dosadašnji rad je garancija onoga što će biti u budućnosti. I to je upravo ova afera pokazuje samu srž. Dakle, mi smo mislili da će izvlačenje pola milijarde kuna iz Agrokora kroz posao savjetnika biti najveća afera ove vlade, korupcijska, ali vidimo da nas HDZ uvijek iznenadi. Dakle, ovo je afera pljačke najveća u zadnjih od samostalnosti Hrvatske države. Ovo je ono što oslikava HDZ. I danas kad premijer Plenković kaže da će se HDZ boriti protiv korupcije u svom programu... Kako ste računali da ovo najveća pljačka? Zato, jer vidit ćete, po iznosima koje su HDZ-ovci trpali u svoje džepove. Jer ako jedna tajnica u jednom ministarstvu, u kabineta ministarstvu dobiva nagradu za svoj posao od pola miliona kuna, onda možete misliti koliko dobivaju više rangirani. I kad se dijele novci 10.000 eura nek ti se nađe za Uskrs, onda možemo govoriti koliko je teška ova afera. Dakle, to su brojke koje pokazuju HDZ kao duboko korumpiranu stranku. I to je ono što oslikava HDZ. Gospodin Ćorić je dobro rekao da je u opomena Europske komisije bila ne samo za ovaj predmet, nego općenito u situacijama vjetroelektrana. Dakle, gospodin Ćorić je svojom odlukom omogućio i u ovom projektu izbjegavanje ponovnog građenja studije utjecaja na okoliš, iako je projekt ovaj glavne ocjene, iako je ovaj projekt značajno mijenjan. Tu je još i projekt vjetroelektrana Brumno, u kojem je također rečeno kod značajnih promjena tog projekta je vaše ministarstvo reklo da se ne mora raditi nova studija utjecaja na okoliš. Prema tome, to je evidentno pogodovanje i to je pokazuje da to nije slučajno. Dakle, kad su vjetroelektrane i ovi obnovljivi izvori energije u pitanju, dakle, HDZ tu ima značajnu agendu. I mene je toga strah u konačnici. A kad gospodin Ćorić kaže da nije obavještavao premijera Plenkovića o tome, onda meni ovo sve skupa sliči da vi sad uzimate ulogu gromobrana ovdje. Ili ste vi odgovorni. Dozvolit ćete da odgovorim. Ne odgovorit ćete. Dakle, jer gledajte, vi ste, evo ja ću završiti jedna rečenica pa odgovorite. Naravno, evo. Dakle, vi ste ministar u čijem resoru se dešava neviđena korupcijski skandal i recimo da nije raspušten Sabor, vi i ja bi vjerojatno danas razgovarali u Hrvatskom saboru prilikom rasprave o vašem opozivu. To bi bila tema. Znači, ne biste danas bili... To je vaše legitimno pravo. To je moje legitimno pravo, naše legitimno pravo. Ovu vladu je napustilo 11 ministara zbog ozbiljnih sumnji na korupciju. Gospodin Ćorić bi bio, ne on osobno, nego njegov resor, odgovornost što se dešava kod njega bi vjerojatno bio 12. Bošnjaković bi bio 13. I do jeseni. Do jeseni bi. Pa nije. Pa 11. je otišlo. Da, ali kad je bio riječ o opoziciji. Otišao bi za mjesec dva, ali tako neće više biti. Dakle, gospodine Ćoriću, evo, prilika da odgovorite. Apsolutno. Sažeto, ako može. Dakle, prije svega nema srama. Gospodine Đujiću, sram bi moglo biti vas, prije svega zato što ste izašli s tezama koje ne stoje. Ali vratimo se na sam meritum stvari. Dakle, niti ja, niti predsjednik Plenković, niti itko u vrhu Hrvatske demokratske zajednice ima išta protiv toga da se ovaj slučaj do kraja rasvijetli, da se obavi istraga i da se utvrde krivci, jer svaki krivac, odnosno svaki korupcijski oblik ima svoje ime i prezime. Ja vjerujem da se s tim slažem. Što se tiče konkretnog projekta vjetroelektrane Krš-Pađene, ja ću vas upoznati s činjenicom da sam ja u Ministarstvo zaštite okoliša i energetike došao u 6. mjesecu 2017. godine. Prethodno je proveden takozvani screening za ovaj projekt u 3. mjesecu u kojem je čitav niz dionika
zapravo dao pozitivno mišljenje na ovaj projekt, dok je Uprava za zaštitu prirode Ministarstva zaštite okoliša i energetike u to vrijeme rekla da treba ići sa glavnom ocjenom. Nakon toga je došlo do negativnog rješenja. 29.3. druga strana, odnosno investitor, je podnio prijedlog za obnovu postupka. 27.4. obavješten je DORH u ovom slučaju. 3.5. podnijeta je tužba Upravnom sudu na rješenje od strane investitora. 12.5. iz Ureda predsjednice smo zamoljeni razmotriti ovu problematiku. Predsjednice Republike. Tako je. Dana u narednom razdoblju, u nekoliko navrata, dakle ja nisam u ministarstvu još uvijek, jer nisam preuzeo funkciju ministra zaštite okoliša i energetike. U nekoliko navrata, u narednom razdoblju, predstavnici Ministarstva zaštite okoliša i energetike, dakle ne ja, nego samo se molim, malo predstavnici, dozvolite da završim. Dakle, su posjetili Državno odvjetništvo Republike Hrvatske, konzultirali se po ovom predmetu i po njegovim pravnim aspektima za Republiku Hrvatsku. Dakle, u instituciju koja se brane interese Republike Hrvatske. 19.6. obavijestili smo i državnog odvjetnika, glavnog državnog odvjetnika. 11.7. razgovarano je sa njegovim zamjenikom dodatno. I konačno, 28.7. osnovano nam je povjerenstvo, tročlano povjerenstvo, na čelu sa mnom, koje je donijelo novo rješenje. Ono što želim naglasiti je da je to rješenje od strane aktivista Zelene akcije bilo tuženo prema Upravnom sudu. Ministarstvo je taj postupak dakle, dobilo. Svoju odgovornost nigdje tu odgovornost kako Ministarstva zaštite okoliša i energetike mojih suradnika, tako i mene, ne postoji, osim u činjenici da smo branili interes Republike Hrvatske. Koliko vam uhićenje Josipe Rimac odgovor šteti, sad pao i rejting? Dakle, uhićenje gospođe Rimac, koja je bila jedno vrijeme visoka dužnosnica Hrvatske demokratske zajednice, u konačnici državna tajnica, kao što smo vidjeli, naštetilo je rejtingu Hrvatske demokratske zajednice. Međutim, držimo da ova sjena, uslijed činjenice da smo puno toga postigli u protekle 4 godine, kreirali dobar program, izaći ćemo s dobrim listama, neće onemogućiti pobjedu Hrvatske demokratske zajednice i da ćemo u konačnici dobiti povjerenje naših građana za sastavljanje nove vlade. Vaša završna poruka? Moja završna poruka je da se slažem s gospodinom Ćorićem da korupcija ima ime i prezime, to je HDZ. Dakle, epilog cijele, epilog cijele ove afere je 8 uhićenih visokih dužnosnika HDZ-a. Dakle, ovo kad oni govore, to je pojedinac. Točno. To je točno. To nije točno. Kad oni govore, to je pojedinac. Dakle, Josipa Rimac, da nije član HDZ-a, ne bi se našla na poziciji državne tajnice. Da nije utjecajan član HDZ-a, ne bi bila u prilici nazivati okolo po ministarstvima ministre, njihove suradnike, direktore javnih poduzeća, lobirati, prčkati tamo po državnoj upravi i dijeliti te uskrsnice od 10.000 eura, da nije utjecajan HDZ-ovka. Tako, tamo nekakav Pero, član HDZ-a iz mjesne organizacije pod Sljeme, sigurno ne može nazvati ni jednog ministra u vladi, dakle, Andreja Plenkovića. Korupciji, tako da to je HDZ, tu odgovornost HDZ-a. Korupciji HDZ SDP ne bi smio. HDZ je to itekako smije. HDZ je to omogućio. Gospodin Bernardić, gospodin Veljak, gospođa Mrak-Taritaš. 263.000 kuna. To je prva stvar, poništio sud sada. Šta je, on je dobio stipendiju. Vi nekome koji je dobio 10.000 eura za uskrsnicu porezi. I pola. Kakvi porezi? Dakle, govorimo o predsjedniku Restart, odnosno na porezi na stipendiju. Pa, znači, pa on je dobio, on pa dajte da ja dobio, sad malo te on je dobio lekcije. Prihod. Dajte mi, znači, kao dužnosnik država, država dijeli stipendije, ali plaća kao dužnosnik je ostvario prihod. To je jedna gospodina Bačića, koju sam se ja, gospodin njemu se ne Bernardić čudim. Je kao državni dužnosnik dobio nedozvoljeni prihod. Vi ste bili asistent na fakultetu. Reći da na ja stipendiju se plaća, i docent kasnije, pardon, da se plaća porez na stipendiju. Dakle, na nedozvoljeni je ostalo na nepripadajući dobro. To nije istina. Slučaju, točno, da. Na kraju smo emisije i niste mi za Brunu odgovorili uopće. Evo, dakle, to nije slučajnost. Dakle, što se tiče svih naših postupaka, oni su javni, budući je sva dokumentacija o svakom postupku Ministarstva zaštite okoliša i energetike na internetu i možete se jako dobro informirati. Informirati. O svakom našem projektu. Hvala vam na gostovanju. Imaćemo još ovih debata, pa ćemo, nadam se, i detaljnije o poljoprivredi, o kojoj večeras nismo stigli, a jedni i drugi obećavate preporod. Opet. To mi nije jasno, ali možemo sutra. Biće prilike, bit će još predsjednika, poštovani gledatelji. Hvala što ste bili s nama. Iduća emisija u četvrtak dolaze Zlatko Hasanbegović iz Domovinskog pokreta Bloka za Hrvatsku i Marija Selak Raspudić iz Mosta. Tema su kultura, obrazovanje, znanost, te imali među njima svjetonazorske razlike. Budite i tada uz nas. Doviđenja.